Sukob na ukrajinsko-ruskoj granici izuzetno je opasan i nakon dugo godina predstavlja ozbiljnu prijetnju europskom miru, rekao je poljski ministar vanjskih poslova Zbigniew Rau uoči sjednice stalnog vijeća OSCE-a kojom ove godine predsjeda Poljska. Čini se da je rizik od izbijanja rata na području zemalja članica OSCE-a veći nego ikada u posljednjih 30 godina. Na sjednici se s ruskim predstavnicima razgovaralo o tenzijama nagomilanom oružju i oko 100.000 vojnika uz granicu s Ukrajinom. Ali nije jasno je li s jednom od najmoćnijih članica organizacije dogovoren nastavak dijaloga na tu temu. Namjera nam je pokrenuti dijalog s ciljem jačanja evropske sigurnosti. Nema sumnje da je OSCE najbolja platforma za raspravu o ovom problemu. Mi imamo 57 članica, a po samoj prirodi članstva, zemlje su posvećene zajedničkom shvaćanju evropske sigurnosti. Predstavnik Rusije Aleksandar Lukašević rekao je da su nakon ovotjednih sastanaka razočarani odgovorom zapadnih saveznika na njihove prijedloge rješenja, ali da od diplomacije ne odustaju. Jasno mi je da koordinirana pozicija takozvanog kolektivnog zapada dovodi do toga da ne dobijamo konstruktivnu reakciju na naše prijedloge. Barem sam ja stekao takav dojam. I to u svakom slučaju izaziva razočarenje. Volio bih da griješim, ali uzevši u obzir ono što smo mogli vidjeti, reakcija ne daje razloga za optimizam. NATO i Europska unija ponavljaju da će štititi ukrajinsku suverenost i da će dalje pomagati u očuvanju teritorijalne cjelovitosti. Ako Rusija odluči napasti Ukrajinu, poručuju, snosit će velike i teške posljedice. We have an advisory mission. Savjetnička misija Europske unije u Ukrajini već pomaže ukrajinskoj vojsci da ojača otpornost na hibridne i hakerske napade. Nastavit ćemo jačati njihovu logistiku s dodatnom pomoći od 30 miliona eura. Nakon ovotjednih sastanaka Rusije sa SAD-om, zatim sa NATO savezom i danas sastanka na stalnom vijeću OSCE-a, jasno je da do smirivanja tenzija na rusko-ukrajinskoj granici neće tako lako doći. Ono najbolje što se u ovom trenutku može očekivati je da se ne odustane od diplomacije i da se dogovore novi sastanci. Marina Barukčić, Al Jazeera, Brisel.